Điro od prostorija Društva prijatelja Dubrovačke starine do gradske uprave i zaključak. Škrinja kraj DPDS-a je bila puna, a ispred grada prazna. Tako je izgledao uvod u današnju konferenciju za medije platforme Dubrovnik naš grad, koju su održali Andro Vlahušić i Mario Tevšić. Tema – plan upravljanja, a Tevšić je podsjetio kako se s njime krenulo još 2014. Danas, 6-7 godina kasnije, imamo praktički pred samim završetkom jedan iznimno bitan dokument za budućnost Dubrovnika, dokument iz kojeg će u budućnosti proizlaziti sve strateške odluke, odnosno sve uopće odluke koje će se odnositi na povijesnu jezgru, na upravljanje povijesnu jezgru, na život u povijesnoj jezgri. Iz platforme Dubrovnik naš grad ističu kako je jako malo dubrovačkih političara bilo zainteresirano za plan upravljanja. Oni su, s druge strane, kažu, predali 47 prijedloga na javnoj raspravi o planu, a 44 su usvojena. Podijelili su ih u 7 programskih smjernica, a tiču se svih segmenata: upravljanje zidinama, muzejima, turistima, prometom. Mi smo prikazali, Mario i ja, ovu malu priču sa škrinjom. Ako grad Dubrovnik treba upravljati, pa valjda bi trebao onda upravljati zidinama. To je u Stradun jedina dva obilježja povijesne jezgre, nema trećega. I drago mi je da je i HDZ na čelu sa ministricom kulture Ninom Obuljen i Mato Franković priznaju da grad Dubrovnik treba upravljati i štititi cjelokupnom povijesnom jezgrom. Dodao je i kako plan upravljanja nedostaje akcijski plan. Bez akcijskog plana se neće dogoditi ništa, bez realnih konkretnih mjera. Svih mojih 44 prijedloga su pravi prijedlog mjera sa novcima, vremenom i sa time što treba napraviti. Što će biti, što ćemo napraviti kad pobjedimo na izborima u svibnju i lipnju, to je odmah nakon konstituiranja sjednice gradskog vijeća. Prva ili druga sjednica, ovisno o tome kako će nam biti sezona, što ćemo raditi, ćemo vjerojatno morati zasjedati non stop kako bi spasili ovu sezonu, ali onda negdje u roku najkasnije 2 mjeseca posebna sjednica gradskog vijeća gdje je svih 40 mjera i naravno sve ono što i druge političke stranke budu predlagale ćemo staviti u posebnu točku gradskog vijeća. Vlahušić najavljuje i osnivanje posebnog upravnog odjela zaduženog isključivo za povijesnu jezgru. Osvrnuo se i na DPDS. 2009. godine gospodin Denis Orić, ja ga pozovem da dođe na sastanak, sjedimo u velikoj vijećnici i Denis tada kaže, koji je ponovio sam i na sudskim procesima i svugdje, da je izjavio: možemo li kao do sada, ti reci što treba, naravno misleći, ja sam tada to doživio da to misli što treba gradu, a mi ćemo to financirati. Mislim da, i tada sam rekao, to je jednostavno neprirodna situacija da netko koji je vlasnik, mu podstanar kaže reci što ti treba, a ne plaćaš podstanar, sada će to dati. Vlahušić se dotaknuo i projekta Respect the City. Kazao je kako su mu načela dobra, ali se zapitao što je s provedbom.